Pitanje smisla i svrhe ljudskog života je jedno od najvažnijih pitanja koje čovječanstvo postavlja. Od davnina ljudi traže odgovor na ovo pitanje. Gotovo sve svjetske religije, filozofije i svjetonazori traže odgovor na pitanje smisla i svrhe ljudskog života. Zašto ga onda ne pronalaze? Zato što odgovor traže na pogrešnom mjestu. Da bismo konačno dobili pravi i potpuni odgovor na ovo pitanje, obratit ćemo se Bibliji, Božjoj objavi. Zato pogledajte ovaj video. Srdačan pozdrav, moje ime je Tihomir Vranić, a naslov ovog videa glasi Kroz Bibliju sam spoznao smisao i svrhu života. Ljudi tragaju za smislom i svrhom života već tisućama godina. I možemo sa sigurnošću reći da čovječanstvo kao cjelina još uvijek nije shvatilo u čemu je smisao i svrha ljudskog života. Zašto? Razlog tome je što ljudi započinju potragu od krivog ishodišta, odnosno počinju potragu od samoga sebe. Sve svjetske religije, filozofije i svjetonazori, kada postavljaju pitanje o smislu i svrsi života, polaze od čovjeka. Čovjek prvo pita samoga sebe, što je smisao mog života? I u tome je njegova pogreška. Može li čovjek sam sebi objasniti smisao i svrhu svog života? Daje li čovjek sam sebi, prilikom svog rođenja, smisao i svrhu života koji će živjeti? Čovjek ne daje sam sebi život, pa radi toga ne može niti svom životu dati smisao i svrhu za koju postoji. Netko drugi je to učinio za nas. Netko drugi je odredio da živim, odnosno dao mi je život. I time što me osmislio i stvorio, odredio je i svrhu kojoj trebam služiti, za koju ću živjeti. Stolica, glazbeni instrument ili igračka za djecu nisu sami sebe osmislili niti stvorili, niti sebi dali svrhu za koju će služiti. To je učinio njihov autor, njihov stvaratelj. Jednako je i s čovjekom. Budući da je čovjek stvorenje, i to Božje stvorenje, onda samo stvoritelj može čovjeku dati smisao i svrhu njegovog života, za koji ga je on stvorio. A različiti predmeti, poput stolice, violine, igračke, automobila, traktora, imaju smisao i imaju svoju svrhu, jer ih je njihov stvaratelj prvo osmislio, a zatim i stvorio kako bi služili točno određenoj namjeni, odnosno svrsi, koju je stvaratelj odredio. Ako neki predmet doista uspješno služi svrsi za koju je namijenjen, mi tada kažemo da ispunjava svrhu radi koje je stvoren. Jednako tako, razgovarati o smislu i svrsi čovjeka, koji je nevjerovatno složeniji od bilo kojeg predmeta, jer je živo biće, naročito zato što je biće svijesti, razuma, volje, morala i savjesti, jednostavno je besmisleno ukoliko ne razmotrimo stvaranje čovjeka. Stvoritelj je taj koji određuje smisao i svrhu svog stvorenja. Ne razumjeti Božje stvaranje čovjeka znači propustiti shvatiti smisao i svrhu ljudskog života. Upravo zato je biblijska istina o stvaranju čovjeka, koju nalazimo zapisanu na samom početku Biblije, najviše napadana i jako omalovažavana od strane mnogih Božjih neprijatelja, pa čak je odbačena i od strane tradicionalne kršćanske crkve, koja tumači da Adam i Eva nisu nikada postojali. Jesu, postojali su, i to nam je jasno objavljeno kroz Božju istinitu riječ. A oni koji odbacuju tu istinu, oni nikada i nikako ne mogu shvatiti ni smisao, ni svrhu ljudskog života, jer odbacuju Boga kao stvoritelja i negiraju da su ljudi Božja stvorenja,
Takav pogrešan pristup nalazimo čak i u tradicionalnim crkvama koje više ne vjeruju u stvarnost Adama i Eve kao naših praroditelja, kao prvih ljudi koje je Bog stvorio na svoju sliku. Za nas ljude je jako važno imati pravi odgovor na pitanje porijekla našeg života. Ako smo nastali igrom slučaja, na primjer procesom evolucije, onda naš ljudski život nema nikakvog smisla. Ali ako nismo slučajno živi, nego imamo život zato što nas je stvoritelj osmislio, a zatim i stvorio za točno određenu svrhu, to znači da nismo plod slučajnosti, nego planirana bića sa posebnom svrhom koju je za nas odredio naš stvoritelj. Ako smo stvoreni od strane našeg stvoritelja, tada on određuje smisao i svrhu naših ljudskih života. A koji je to smisao i za koju svrhu smo mi ljudi stvoreni? Upravo to moramo pitati našeg stvoritelja, a ne sebe. Jer nismo mi sami sebi dali život, niti smo mi odredili smisao tom našem životu, nego je to učinio on, naš stvoritelj. Zato ako želimo doista shvatiti odgovor na pitanje smisla i svrhe našeg života, mi se moramo obratiti stvoritelju da nam on objasni odgovor na ovo izuzetno važno životno pitanje. I sam u jednom trenutku mog života odlučio potražiti konačan i točan odgovor na ovo pitanje smisla i svrhe ljudskog života. Htio sam da mi to postane jasno. Ono što sam znao do tada je da se izraz smisleno i besmisleno koristi za ono što je logično i nelogično. Na primjer, netko će reći da jedna izjava nema smisla, pri čemu smatra da nije logična. A druga stvar neka, kaže se, ima smisla zato što zvuči logično. No u tom kontekstu izraz smisao ne govori o smislu i svrsi života, pa mi to ništa nije značilo u kontekstu razumijevanja smisla i svrhe života. Zato sam prvo otišao u gradsku knjižnicu i pregledao sve enciklopedije u kojima se spominju ovi pojmovi. Zatim sam na internetu istražio odgovor na pitanje što je smisao i svrha ljudskog života. I kao rezultat te potrage nisam dobio nikakav konkretan odgovor. Uglavnom, enciklopedije žongliraju sa oba izraza, smisao i svrha, i daju otprilike ovakav odgovor. Smisao je svrha, a svrha je smisao, što je zapravo besmisleno. Dakle, iz enciklopedija nisam dobio zadovoljavajući odgovor na ovo pitanje, a niti internet mi ništa nije bolje ponudio. Zatim sam uzeo Bibliju u svoje ruke i počeo u njoj tražiti biblijski odgovor na ovo pitanje. A kada čovjek nešto marljivo radi, kada je njegov zaokupljen nekom temom, tada biva nagrađen za svoj trud i napor. Tako sam jednoga dana, dok sam čitao knjigu proroka Izaije, u prijevodu kršćanske sadašnjosti, naišao na ključni biblijski tekst koji glasi: ali se ne obazreste na tvorca, niti vidjeste onoga što davno sve smisli. Kada sam pročitao ovaj biblijski tekst, odjednom mi se razjasnio odgovor na pitanje smisla i svrhe života. Ovdje se spominje tvorac, odnosno stvoritelj, i on je sve smislio. A riječ smisao i riječ smisliti su vrlo slične riječi. I tada mi je postalo jasno da riječ smisao ima veze s riječju smisliti, odnosno osmisliti. Dakle, Bog nas je prvo osmislio, dakle u svome umu, a zatim nas je stvorio kao živo biće, dao nam je život. Za što? Za točno određenu svrhu, a to je ljubav. Moralna, zrela, odgovorna ljubav. I takva ljubav se kroz Bibliju prikazuje kroz dva načela ljubavi. Ljubi Gospodina Boga svojega i ljubi svog bližnjeg kao samoga sebe. Dakle, razjasnilo mi se da nam je Bog dao život i tako je On dao smisao našem životu kao naš stvoritelj,
dakle mi smo njegovo stvorenje, kako bismo ispunjavali svrhu tog darovanog života, a to je živjeti u moralnoj, zreloj i odgovornoj ljubavi prema Bogu stvoritelju i prema našim bližnjima. Dakle, to je smisao i svrha naših života. Dakle, život je Božji dar, o čemu sam već ranije snimio video koji možete pogledati, a veza se nalazi u opisu videa. I kao takav, kao Božji dar, naš život ima onaj iskonski smisao, suštinski smisao, prvobitni smisao. No Biblija nas upozorava na jedan suštinski problem s kojim se svi mi rađamo i koji nas onemogućava da živimo u toj moralnoj, zreloj i odgovornoj ljubavi, a to je ropstvo grijehu od rođenja. Zato nam svima treba Božja pomoć kako bismo bili oslobođeni od tog ropstva i konačno postali sposobni ispuniti tu svetu i uzvišenu svrhu svog postojanja. Da to objasnim još detaljnije. Bog nas je stvorio za to da živimo u odnosima ljubavi prema njemu i prema našim bližnjima. A to znači da smo stvoreni za život u kojem ćemo pokazivati dobrotu, poštenje, pravednost, samopožrtvovnost, milosrđe i moralnost življenja. Budući da smo stvoreni kao razumna bića koja imaju slobodnu volju, na prvi pogled nam izgleda da nije problem ispunjavati ovu svetu i uzvišenu svrhu života onda kada se svojom slobodnom voljom odlučimo za to da ćemo živjeti u poslušnosti Bogu. Tako su mislili i farizeji Isusovog vremena. Zato su se posvetili vršenju Božjih zakona, zapovjedi i odredbi kako bi svojom slobodnom voljom pokazali da su odlučni služiti svetome Bogu. Ali život je pokazao da iako jesu imali volju služiti svetome Bogu, oni to nikako nisu uspijevali. Zašto? Zato što smo svi već rođeni kao robovi grijeha. Iako svi imamo slobodnu volju, u svima nama postoji jedna sila koja je jača i od naše slobodne volje, a to je sila grijeha, ili kako ju Biblija naziva grešno srce, a danas se često naziva grešna priroda ili grešna narav. Upravo ta sila grijeha nas onemogućava da onda kada hoćemo živjeti poslušno Bogu, a to hoćemo je stvar naše slobodne volje, mi čak ni tada to ne možemo, jer je sila grešne prirode, sila grijeha, jača od snage naše volje za dobrim. Apostol Pavao je to lijepo opisao u poslanici Rimljanima 7. poglavlje od 14. do 25. stiha. Tu nam je pokazano da bez Krista nitko od nas ljudi ne može ispuniti svetu i uzvišenu svrhu našeg života, čak ni onda kada to silno želi i hoće. Pa nam zato svima treba Isus Krist kao naš osobni spasitelj od naših grijeha, te naš osloboditelj od ropstva sili grijeha, odnosno grešnom srcu, odnosno grešnoj prirodi. Tu Božju pomoć svi možemo primiti putem naše osobne vjere, a ona postaje djelotvorna onda kada se obratimo Bogu za pomoć, jer ono što nam samima nije moguće, moguće je Bogu, jer Bogu je sve moguće, kaže nam Biblija. I to je istina. Bogu je sve moguće. Bog nas sada upućuje na Isusa Krista kao našeg osobnog spasitelja od naših već učinjenih grijeha, ali i na Isusa kao osloboditelja od sile grijeha, kako ne bismo više bili robovi grijeha i da bismo prestali živjeti u grijehu. Zato nam Isus nudi novo rođenje od vode i Svetoga Duha za jedan sasvim drugačiji život, novi život u pravednosti i moralnosti po vjeri. I upravo takav život ispunjava smisao i svrhu za koju smo dobili od Boga život na dar. Dakle, uz spoznaju smisla i svrhe našeg života, Biblija nam jednako tako daje i spoznaju naše osobne nemoći da sami,
odnosno bez Krista, ostvarimo taj sveti i uzvišeni smisao, a to je živjeti u ljubavi prema Bogu i prema bližnjima. Zato farizeji nisu to mogli ostvariti u svojim životima, jer su odbijali Krista, a bez njega, bez njegovog oprosta i žrtve za naše grijehe, nema niti sposobnosti da živimo onakvim životom kakav je Bogu po volji. Isus je to rekao riječima: bez mene ne možete ništa učiniti. A Pavao je to rekao riječima: sve mogu u onome koji mi snagu daje. Dakle, nitko od nas samim svojim postojanjem ne ispunjava smisao i svrhu života koji smo dobili od Boga na dar, jer smo rođeni kao grešna bića. Bića koja odbacuju ili izopačuju sve ono što je sveto, moralno i dobro. I zato nam je svima Bog ponudio svoju pomoć kako bi nas osposobio za taj novi život u pravednosti po vjeri, moralnosti i posvećenosti, kako bismo konačno počeli ispunjavati svetu i uzvišenu svrhu našeg života, ljubav prema Bogu i prema našim bližnjima. Spoznaja ove biblijske istine o smislu i svrsi života nije bila kraj mojim razmišljanjima o ovoj širokoj temi, nego novi početak. Sada su se počela javljati mnogobrojna pitanja vezana uz ovu spoznaju. Budući da živimo u grešnom svijetu, javilo mi se pitanje ima li grijeh smisao i svrhu, i na to pitanje ću odgovoriti u sljedećem videu. Zatim su se pojavila još neka pitanja. Na primjer, zašto ljudi vjeruju u besmislene teorije, odnosno teorije koje nemaju smisla, na primjer kao teorija evolucije? Zašto ljudi kažu da je smisao njihovog života njihova obitelj, netko u koga su zaljubljeni, možda posao, sport ili nešto drugo? Što se događa s ljudima koji ne razumiju nikako ili ne razumiju ispravno smisao i svrhu svog života? Ta i druga pitanja su se sada postavljala. Ali sada, kada je prvobitni smisao i svrha života shvaćen, nije bilo teško doći do odgovora na ova ostala pitanja koja su se pojavila. Zaključak. Pitanje zašto živim, odnosno zašto sam živ, je pitanje smisla života. Odgovor na to pitanje glasi: živ sam zato što mi je moj stvoritelj dao život na dar. A pitanje za što živim, za koju svrhu, namjenu ili cilj živim, je pitanje svrhe života. Odgovor na to pitanje glasi: živim za odnose moralne, zrele i odgovorne ljubavi prema Bogu i prema mojim bližnjima. Ako smo jasno razumjeli ovo o čemu sam govorio, tada više nećemo pitati sebe koji je smisao mog života, jer će nam sada biti potpuno jasno da je Bog taj koji našem životu daje i smisao i svrhu. Stvoritelj daje smisao i svrhu za koju stvara. Zato možemo samo Bogu zahvaliti na daru života i na uzvišenoj, plemenitoj i svetoj svrsi za koju trebamo živjeti, a to su odnosi moralne, zrele i odgovorne ljubavi prema Bogu stvoritelju i spasitelju od grijeha, te prema našim bližnjima. Neka to bude i tvoje osobno iskustvo. Srdačan pozdrav i obilje Božjih blagoslova ti želim.